gdzie se sług to pływa i za dnie bitkę. Ostał je samo mu krupowa, archivske snimke, nečeč to smo bili nekad, sve dok nije pao prvi metak. Ne, ne, više ne vidi se desak udara iz tvoga tenka, možda ipak nakon zadnjih sudara postaneš mekan, shvatiš da se ipak može vratit sve ono za što smo se i u vatru bili spremni bacit. U ovom ratu nema spora, diplomatskih pregovora, ovdje nema kompromora. U ovoj igri nema vara, ko tu koga kako vara, ovdje nema monitora. Uvijek cijenu skupo plaća onaj kom je ljubav i od tega jača. Više ne čuje se miris baruta iz naše sobe, ostala je samo slika nagnuta kao trofej kupljene slobode. Ono koji zadnji ode. U ovom ratu nema spora, diplomatskih pregovora, ovdje nema kompromora. U ovoj igri nema para, ko tu koga kako vara, ovdje nema monitora. Uvijek cijenu skupo plaća onaj kom je ljubav i od tega jača. I sad se ljudi moji zaustavila igra, zviždarka je na centru, možda ipak ima puno sumnjivih situacija s ove strane terena. Bilo je tu pokušaj lažnjaka, par topovskih udara, sumnjivo igranje rukom, više opsede zasigurno, indirekt, klub sva perfekti, nedozvoljene pozicije, VAR se zagrijao, LCD pregorio i čini se da će biti podbacivanje, podbacivanje između dječjih rivala. U ovom ratu nema spora, diplomatskih pregovora, ovdje nema kompromora. U ovoj igri nema para, ko tu koga kako vara, ovdje nema monitora. Uvijek cijenu skupo plaća onaj kom je ljubav i od tega jačan.